U Dubrovačko-neretvanskoj županiji kontinuirano se radi na procjepljivanju. U sportskoj dvorani u Gospinom polju organiziran je drugi punkt ovaj tjedan. Danas cijepimo cijeli dan, ujutro ćemo od 8.30 do 9.30 je na programu druga doza Pfizera za građane koji su primili prvu dozu, a od 9.30 danas smo pozvali i nadam se da će odaziv biti veliki 1300 turističkih djelatnika i oko 120-130 djelatnika iz žurnih službi. Mislim da je danas negdje oko 1500, nadamo se da ćemo procijepiti. Punkt je jutros obišao i župan Nikola Dobrosavić sa suradnicima ističe i u ovom trenutku moramo priznati veliku zaslugu zdravstvenih djelatnika. Svakako u cijeloj ovoj situaciji zadnjih godinu dana i nešto, velika pohvala zdravstvenim djelatnicima. Smatram da su oni se potvrdili još jednom u ovoj krizi. Odlično su odradili svoj posao. Evo i ovdje zahvaljujem na angažmanima na cijepljenju. Važnost cijepljenja prepoznali su i naši sugrađani. Zato da ne obolimo i ni mi, ni familija, ni niko drugi. Nije vas bilo strah? Ma kakvi me prijavio sam se u 12. mjesecu, ali sam došao malo kasno. Sad primam drugu. I što biste poručili ljudima? Ma da se cijepu svi redom. Bolest se neće eliminirati ako se svi ne cijepimo. I što biste mi poručili našim sugrađanima? A da trebaju se cijepiti. Sa je li ovo cijepivo ili ono, sasvim mislim da je sve jedno, ali je bolje nego nikako. Da zaštitim sebe i sve oko sebe. Ja vjerujem u struku i mislim da je to sasvim normalno. Hoćete poslati jednu poruku našim sugrađanima o važnosti? Ja bih svima rekla se cijepe, ako žele da nam svima bude bolje. A epidemiološka situacija u našoj županiji sve povoljnija. Posljednjih dana bilježimo niske brojke novozaraženih. Temeljem toga je županijski stožer izdao preporuku osnivačima, dakle Dubrovačko-neretvanskoj županiji u ovom slučaju, da i srednje škole na području doline Neretve idu prema modelu A, tako da od ponedjeljka sve osnovne i srednje škole na području Dubrovačko-neretvanske županije će nastavu pohađati prema modelu A, odnosno svi učenici će se vratiti u školske klupe. Manje je i hospitaliziranih u općoj bolnici Dubrovnika, ravnatelj ističe, nizak je i broj oboljelih djelatnika. Jedna osoba zaražena, relativno malo sestara, odnosno zdravstvenog osoblja u samoizolaciji i na bolovanju, tako da bolnica uredno funkcionira. Dodajmo kako se u našoj županiji nastavlja kontinuirano cijepljenje u ordinacijama obiteljske medicine, Zavoda za javno zdravstvo, a nastavit će se i s organizacijom punktova poput ovog današnjeg.